Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji Hrvatske nogometne televizije sa stadiona uz Jadro u Solinu, u domu jednog od najdugovječnijih hrvatskih drugoligaša, gdje smo danas došli da malo porazgovaramo s jednim igračem, trenutno najboljim igračem Solina po učinku i čovjekom koji iza sebe ima i utakmicu u prvoj ligi i dosta utakmica u drugoj ligi. Antonio Repić, krilni napadač Solina. Antonio, dobrodošao u Hrvatsku nogometnu televiziju. Evo, malo ćemo porazgovarati o tebi, o karijeri, o svemu što si do sada prošao i što te tek čeka. Kako je u Solinu? Dobar dan, živio. Evo, dobro je. Sad smo napokon stvarili tu pobjedu koju smo čekali 8 kola. Imali smo 8 poraza, pa smo čekali ovu pobjedu da se malo dignemo, da malo pustimo to iza sebe i da se lakše krene u ove dvije utakmice što su nam preostale do kraja. 28 godina, više od 100 nastupa u drugoj ligi, 40 nastupa u prvoj ligi Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ali mene zanimaju tvoji početci nogometni. Gdje si počeo, kako je to išlo? Ma da, ja sam rođen u Splitu, ali živim u Trogiru. Počeo sam trenirao u Trogiru. Tamo sam bio do 12. godine i onda me moj trener Šušnjara pozvao da dođem u Hajduk. I onda sam od 12. godine do 21. bio u Hajduku. Prošao sam sve generacije Hajduka, čak nešto i prve momčade dok je bio trener Stanko Poklepović. I onda sam se kasnije otisnuo u klubove Dugopolje. Prije toga sam bio posudbi u Mosoru, pa sam otišao u Dugopolje, Solin, i onda sam otišao prvu ligu probati u Istru. Dobro, da u Hajduku, s koja je to bila generacija? 91. godište, to su već imam bili igrači Franko Andrijašević, Mario Tičinović, Ivan Lendrić, Stefan Barić, Tomislav Glumac, Mateo Jonjić, Ante Vukušić. To su sve igrači koji sad, mi smo jedna od boljih generacija bila, za koji su predviđali da će biti jedna koji će svi, ajmo reći, uspjeti u nogometu, ali dobro, svi igramo većinom i to je pozitivno. Dobro, ti si tražio svoj put kroz te drugoligaše u Dugopolju, bio si već ovdje u Solinu prije par godina, ali nekako najbolji, najveći trag ostave se u Istri. Kako je došlo do tog transfera u Istru i kako je gore bilo u Puli? Pa da, ovdje većinom su u nas sve drugoligaši bili. Ja sam odigrao dosta utakmica te druge lige u Mosoru, ovdje u Solinu, u Dugopolju i jednostavno sam se odlučio za ići na iskorak. Hajduka, nisam dobio priliku, to je završilo. Krenio sam se javno probati igra prvu ligu. Istra je bila, tražila igrača, jednostavno otišao sam gori, pokušao se nametniti i eto, uspio sam odigrat, dobi priliku kod gospodina Pamića, odigrat par utakmica i onda ući u drugu sezonu kao standardni igrač. I dvije godine dok je trajao ugovor, bio sam gori normalno standardan prvotimac i to je to. Pamti se da si u 2015. godine, evo prije 4 godine, zabio gol Hajduku, pobjeda visoka, pobjeda Istre. Pa je, ta sezona je bila jedna od ambicioznih sezona gdje su Amerikanci preuzeli klub, gdje je sve gorilo od nekih najava da će Istra biti moćna. I onda smo tako ambiciozno ušli u sezonu gdje smo eto, zaredali par pobjeda i pobjedili smo čak i Hajduka gori 4-1, ja sam zabio mislim drugi izgoditak za Istru. Pamtim ja da nisi slavio pogodak. Pa nisam, imam dosta prijatelja koji većinom svi u koji navijaju za Hajduk i poštuju taj klub, ja ga isto poštujem i s njima sidim u kafiću svaki dan, onda ne bi bilo lipo da sada slavija. Jasno je, nakon Istre je opet prva liga Bosne i Hercegovine, je li tako? Pa da. Široki Brijeg i osvojen kup. Je, tu sam odigrao sezonu i po. To je lijepo iskustvo igrati tu ligu, jer to je stvarno jedna od dobra je liga, dosta. I eto, imam to naslov tog kup Bosne i Hercegovine smo osvojili gdje smo pobjedili Sarajevo u dvije utakmice. I lijepo imati te osjećaje i lijepo imati te sjećanja da smo nešto osvojio i sa ekipom. I... Jasno je. Razlika između, pa prvo vam reći, tada tebe u drugoj ligi pa u prvoj ligi, odnosno razlika tih dvaju natjecanja i onda u odnosu recimo prve Hrvatske lige u odnosu na Premier ligu Bosne i Hercegovine. Ma, sve vam to ide kroz godine. Šta više starite, više učite i trenirate. Ja sam išao iz druge lige u prvu, pa tu igraš sa vrhunskim igračima. Tu naučiš dosta svojih igrača koji su igrača koji igraju na tvojoj poziciji starijih. Pa svašta se može naučiti, ali većinom je to
Amo reći, tako je, ovako ću reći, treća liga, 3 sekunde imaš vremena za razmišljati, druga 2 sekunde, prva sekundu ili manje. I to vam je najveća razlika i spremnost, fizička spremnost se dosta se razlikuje u drugoj i prvoj lizi. I što se tiče te bosanske lige, to je isto jedna kvalitetna liga gdje ima stvarno 4-5 kvalitetnih klubova koji se uvijek borba je do samog vrha, do samog kraja između tih 5 klubova i izuzetno jak. Igrači s kojima si igrao ili igrači protiv koji si igrao, koji su na tebe ostavili najbolji dojam? Pa iskreno reću, par suigrača koji su me dosta naučili, to su bili od kojih sam učio, od Radonjića, od Krstanovića, od Wagnera, suigrača, jedni koji je bilo teže igrati, bija i Osmoje i ti stoperi koji su prije može proći lopta, ali igrač ne. Stvarno, ne mogu se sjetiti svi igrača, bilo mi žao da nekoga ne spomenem, ali većinom kad igrate prvu ligu, to sve pravi igrači, nema tu šta. Antonio, nakon Širokog Brijega karijera je opet se vratio u Hrvatsku. Zadar, dosta ovako klub s velikom tradicijom, tamo si bio godinu i pol dana. 12 pogodaka, ali Zadar je zbog ovih administrativnih, političkih problema ipak morao u treću ligu. Da? Zadar, prekrasan grad, prekrasan klub. Svi ljudi koji su u tom klubu želim zahvaliti što su mi dali priliku i što su me poštovali i ja sam njih cijenija. A kažem, Zadar, prelep stadion, prelip ugođaj za igranje, publika uvijek podržava ekipu, uvijek je lijepo tamo i doći igrati i biti njihov igrač. Samo šteta, eto, taman kad smo krenili, kad je trener gospodin Mislav Karoglan malo to posložio, mi igrači smo bili baš zadovoljni s njegovim radom i šteta što nismo ostali i ove sezone, možda da pokušamo nešto više. Nakon što je Zadar izbačen, namo reći, ili zbog licence morao u treću ligu, dobio si poziv ovdje iz Solina. Dobro je sezona počela, prvih 5 utakmica, 11 bodova, a onda je jedan veliki pad. Je. Krenuli smo lijepo, lijepo vrijeme nas je poslužilo, uživali smo sve, nekako kada smo se zasitili, kada smo mislili da ćemo to s lakoćom dalje rješavati, ali onda smo malo upadali u krizu i kako smo počeli gubiti, malo smo počeli gubiti konce igre i mi koji igrači nismo odgovorili na zahtjeve trenera, ali kažem opet, hvala Bogu, završili smo sa tim, s tim lošim rezultatima, sa tim 8 poraza i pobijedili smo utakmicu i okrećemo se dalje. Kakva je druga liga naša ovdje? Druga liga je jako kvalitetna liga u kojoj ima vrhunskih igrača, proligaški od inozemnih igrača koji su se tu vratili. Svaka utakmica je egal, svaka utakmica je lila, tu samo pobjeđuje doza koncentracije i doza nekog majstorija, nekog igrača i to je sve izjednačeno. Osim nogometa, što drugo još radi Antonio Repić u životu? Ovo ne bi smije reći, ali... Ma osim nogometa, uvijek ima ostalih sportova kao što su mali nogomet i tenis, to obožavani igra, to su mi hobi. A ovo ostalo, to su ove ostale popratne sadržaje. Tvoje neke ambicije, želje, privatne, osobne, za dalje? Ma samo zdravlje, to je najbitnije. Zdravlje, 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 jer kad imaš zdravlje, sve, svega imaš.